Snijegom zavijan grad uz pomoć mehanizacije i dalje čisti vojska, ali i građani. Inače, grad Delnice je za čišćenje snijega obezbijedio 1,35 miliona kuna, a već je do sada potrošeno oko 3 miliona. Goranima nije problem ono čega imaju previše, a to je snijeg, nego im je problem ono čega imaju premalo, a to su novci. Prema tome, mislim da je svima jasno da su ovo ogromno povećani troškovi, ne samo ove godine, nego inače u čišćenju snijega, i da to mora biti sustavno riješeno i naravno povećani troškovi života svima koji ovdje žive, to se evidentno vidi. A nova sredstva, ističe gradonačelnik Delnica Ivica Knežević, tražit će i od države. Ono što ću tražiti, zamolit ću pored već ove pomoći koja je odobrena za sufinanciranje zimske službe, zatražit ću nova sredstva i rezolutno ću zatražiti od županije da se isto uključi u to, jer bez tih sredstava, njihovih i državnih, mi jednostavno smo na koljenima. Vidjet ćemo cjelinu troškova koji će nastati. Ukoliko fiskalni kapaciteti grada ili općina ili županije ne budu dovoljni, pronaći ćemo načine za sufinanciranje ili dodatne intervencije. Zbog toga i postoje određeni mehanizmi u državnom proračunu, uključujući i proračunske zalihe. Inače, najniža temperatura u Hrvatskoj je jutros je izmjerena na Zavižanu minus 17, a u ostalim gradovima bila je od minus 9 do minus 2. Iznad nule bilo je samo u Splitu i južnije od njega. Iz Državne uprave za zaštitu i spasavanje kažu da za sada nemaju ozbiljnijih poziva za pomoć. Treba napomenuti da je snijeg danas iznenadio i Šibenik, Dubrovnik, ali i stanovnike Dalmacije i Ostrva. Zbog snijega na Kanavoskim brdima u nedjelju ujutro proglašeni su zimski uslovi, za vozila je obavezna zimska oprema.